A hrvatska reprezentacija u australskom nogometu osvojila je 3. mjesto na Europskom prvenstvu koje se održava u Samoboru. Australski nogomet mješavina je ragbija i nogometa, a hrvatski vitezovi sakupili su momčad od 17 amatera i srčanošću oduševili navijače. Više donosi Marko Vargek. Testosteron, adrenalin, muškost i hrabrost u Samoboru. Hrvatski vitezovi slave još jednu pobjedu. Ovo je australski nogomet. Tu nema žutih i crvenih kartona. Sport je za velike dečke koji mogu podnijeti puno batina. Često zapravo kad si ide na loptu, kad si ide šakom na loptu, nekad zna neko dobiti u glavu. A da, u australskom nogometu ako se potučeš, niko te neće vanka izbaciti, nego čekamo dok se to sve razmiri. Ajmo! Ovo je jedina zaštita. Nema ni štitnika za muškost, no njihove djevojke ne brinu. On samo zade ozljede. Kapetan motivira. Mi smo jaki imali da se boje, u redu. I motivirao ih je za ugodnu raspravu sa Škotima. U australskom nogometu lopta može ići naprijed i nazad. Igra se rukom i nogom. Zanimljivo, ako u momčadi imate Australca, u startu utakmice vam se oduzimaju bodovi. Jedan se našao i među hrvatskim vitezovima. Ja imam hrvatsko državljanstvo i putovnicu, onda sam ja to predao. Švercem, da. Priča se da su Irci prošlu noć puno popili, pa su danas navijali za Hrvatsku. Vidim da hrvatski vitezovi stvarno grizu do pobjede. Normalno, domaćini su. Sport su u 19. stoljeću počeli igrati australski delikventi. Ovo je najposjećeniji sport u Australiji. Tako da nađe se neka pomoć i sve to isto i oni su entuzijasti, ti ljudi koji nama pomažu. Uvjeti u Hrvatskoj su na razini jamajkanske bob reprezentacije, ali momcima je i onako krilatica žene, pivo i australski nogomet.